Bok ekipa, Mali svijet ovoga puta putuje na sami sjever Hrvatske, točnije u Varaždin, gdje smo naišli na pravu festivalsku atmosferu. Šesti WAFI internacionalni festival animiranog filma djece i mladih Varaždin ovoga je puta okupio mlade filmaše iz cijeloga svijeta. Od samog jutra na projekcijama se tražilo mjesto više, a nije nedostajalo niti popratnog programa. Radnu atmosferu potvrđuju i brojke. 96 filmova iz 25 zemalja svijeta. Radionice stripa, optičkih igara i specijalnih efekata mališanima su priuštili pravi filmski tjedan. Pogledajmo što je naša kamera zabilježila. Nalazimo se u Varaždinu, konkretno ispred Kina Galerija, glavne lokacije našeg šestog po redu WAFI festivala. Broj posjetitelja na WAFI iz godine u godinu sve više raste. Ono što nas posebno veseli je ova nova zapravo sekcija animiranih filmova za djecu i mlade. Nadamo se da će kroz sljedećih par godina i ona postati strašno zanimljiva ovim velikim, pod navodnicima, velikim animatorima, gdje će se oni zapravo onda moći družiti sa malim animatorima, isto pod navodnicima, njihovim kolegama i međusobno izmjenjivati iskustva, jer mislimo da veliki mogu naučiti više od malih nego brnuto ponekad. Kad smo osnivali WAFI, zapravo smo htjeli napraviti mjesto gdje će se naši gosti družiti, naučiti nešto novo, zabavljati, gdje WAFI neće biti festival samo nagrada, već zapravo pravog slavlja dječjeg stvaralaštva i stvaralaštva mladih u animiranom filmu. WAFI se sve više spaja s Varaždinom. Evo, ovoj godini se desila jedna tako fantastična stvar da smo imali osjećaj kad smo ga pripremali da ga je zapravo cijeli Varaždin pripremao s nama. Sve kulturne druge ustanove, udruge, volonteri, nekako baš imam osjećaj da je našao dobar korijen u cijeloj toj priči. Ono što je najveći problem je da svi doživljavaju animirani film da je to su većinom crtići za djecu. Međutim, animirani film je puno više i mi kontinuirano svake godine kroz naš popratni program se trudimo to ljudima i pokazati i sve više i više to shvaćaju, što je izuzetno veseli. Svake godine se trudimo da uz službene projekcije ponudimo i bogat i raznolik popratni program. Evo, tu su uvijek projekcije animiranih filmova od partnera, ove godine je to Australija, imamo radionice za djecu i mlade, ove godine smo imali optičke igračke, imat ćemo još strip. Već drugi put za redom, što mi je iznimno drago, pozvan sam kao voditelj strip radionice na WAFI. Zadana tema za ovu strip radionicu je Australija, povezanost Australije i Varaždina. Australija je kao zemlje partnera i Varaždina kao grada domaćina gdje se održava WAFI. Kroz ove strip radionice prolaze kompletan nastanak jednog stripa koji kreće od osnovne ideje, a koji se razrađuje u sinopsis, sinopsisa u scenarij, i scenarija u razradu strip tabli sa kadriranjem, sa likovima, sa strip balončićima, od ispunjavanja kadrova olovkom do tuširanja. Znači, sa osvrtom na planove, na perspektive, ali na jedan njima prilagodljiv način da bi im to bilo što razumljivije. Jel? Tako da se mi na ovim radionicama igramo, jel? Napravimo koje kakve papire sa strip kvadratićima, igramo se kamera sa tim, hodamo, vrtimo se, šalimo se, pričamo viceve, ali znači kroz sve to pokušavamo naučiti što više o stripu. Danas smo prošli, malo smo pričali o nastanku stripa. Bazirali smo se baš na nastanak stripa koji ćemo mi raditi. Znači, ne općenito o stripu kao o devetoj umjetnosti, već na strip koji ćemo mi raditi. Pokušavamo im približiti strip na što jednostavniji način i prikazati kroz razne trikove, kroz razne smicalice, šaljivim tonom, a neke važne detalje za nastanak stripa. Spominjali smo povezanost animiranog filma, igranog filma i stripa do razmještanja likova u strip kvadrate. Znači, svako od ove djece radi po nekoliko strip kvadrata koje ćemo na kraju povezati u jedan jedini strip sa ovom temom koja nam je zadana.
Ja sam se prijavio za ovu radionicu zato da naučim kako se to napravi cijeli ovaj strip. Malo sam crtali, učio sam kako se rade stripovi. Jako često doma crtam i obožavam crtati u stvari. Možda da tek je bila na crtam klokana kako se sklupčalo u kuti, a ovaj strip se zove Klokan u Varaždinu. Pa jako volim čitati stripove i zanima me kakve bomo to stripove napravili. Ja sam trebala nacrtati klokana, noja, koalu i jednog medvjeda. Neki od ovih mladih autora prevalili su veliki put da bi svoj film vidjeli na velikom platnu. Australija, Grčka, Armenija i Kina samo su neke od zemalja čiji su predstavnici ove godine radoznalo istraživali svaki kutak Varaždina. Zainteresiranost za ovo filmsko događanje raste iz godine u godinu, stoga nas ne možete kriviti što jedva čekamo sljedeće izdanje Vafija. We'll be right back.